u pola noći, što je dobro, jer i smisao je političkih odluka kad su ispravne i kad ih dobre donosite, da su ljudi sretni i veseli. Tako da i osobno sam evo danas počašćen što sam ovdje. Naravno, sve vas pozdravljam i zahvaljujem svima onima koji su pripremili ovo danas. Danas ovdje obilježavamo dvije stvari. Jedna je da više neće biti naplate mostarine na mostu Krk i druga je da se ide u obnovu i sanaciju mosta nakon provedenog postupka javne nabave koje je društvo Autocesta Rijeka-Zagreb sukladno i planovima provelo po zakonu i da će se danas potpisati ugovor o obnovi i sanaciji mosta. Pozdravljam posebno i zamjenika župana, gospodina Borasa Mandića, koji me je puno puta zvao zbog ove odluke i ukidanja mostarine i ustrajao je, budući da ovdje obnaša i funkciju zamjenika župana, da nađemo načine da dođemo do ovog trenutka. Prvo, ono što želim naglasiti, a to svi morate znati, prije 5 godina, prije nego što sam preuzeo funkciju ministra mora, prometa i infrastrukture, onda je tada u planu bila monetizacija i prodaja autocesta. To je podrazumijevalo i prodaju i ovoga mosta. Plan je bio da se i ovaj most da nekome na korištenje na 50 godina. Smatrali smo tada, a smatramo to i danas, da je to bila štetna odluka i za Hrvatsku i išli smo u restrukturiranje i refinanciranje čitavog duga koji je iznosio 5,5 milijardi eura. Spasili smo autoceste i to je bio jedan od najboljih projekata mandata i ministarstva kojemu sam na čelu. I naravno, ostale su autoceste u našem vlasništvu, nismo išli u monetizaciju i našli smo načine najprije da oslobodimo cestarinu na Svetom Iliji, a onda da dođemo u situaciju da donesemo odluku da se i most Krk izuzme od naplate mostarine, iako treba naglasiti da svi fizičke i pravne osobe s otoka Krka, Cresa, Lošinja nisu plaćale po zakonu o otocima mostarinu. Zašto nam je trebalo 1,5 dana? Pa zato što smo morali obaviti pregovore sa svim financijskim institucijama koje su imale uvjet i radile su otpor ovakvoj odluci. I drugo, našli smo način da spojimo dvije tvrtke, Hrvatske autoceste i Autocestu Rijeka-Zagreb, i uštedama koje smo napravili u Hrvatskim autocestama našli smo razliku da možemo donijeti ovakvu odluku i sukladno tome Vlada Republike Hrvatske je donijela odluku o pripajanju i spajanju dviju tvrtki i onda pod B u ukidanju mostarine ovdje na mostu Krk. To je bila kronologija i te odluke su donijete i mi danas ovdje obilježavamo ovaj svečani čin. Drugo, obnova i sanacija mosta, jednog od najvećih infrastrukturnih projekata i mostova u Hrvatskoj, koji vapi za obnovom. Iznašli smo sredstva, tih oko 50 milijuna kuna, negdje 43 milijuna kuna će biti danas potpisan ugovor za obnovu toga mosta. Zahvaljujem upravi Autoceste Rijeka-Zagreb, koja je osim ovoga u Primorsko-goranskoj županiji pripremila i natječaj za izgradnju još jednog čvora na obilaznici Rijeke, a to je čvor 13. To su dva projekta koje smo mi kao ministarstvo u suradnji sa Autocestom Rijeka-Zagreb našli sredstva i to je bio plan i program da ta dva projekta, sanacija mosta i čvor 13. idu svojim tijekom. Treća stvar, donijeli smo neke važne odluke, spomenuo je ministar turizma Gari Cappelli, koje posebno pozdravljam, oko COVID-a i činjenice da nam je potrebno ove godine privući turiste na Jadran. Prvo, to je bilo odluka da se neće povećavati cestarina na autocestama, da će ostati zimski režim, znači neće doći do 10% povećanja. Drugo, da nećemo uvoditi sezonsku naplatu na trajektima, također neće doći do povećanja koje je svake godine dolazilo. I treće, most Krk. To su bile odluke Vlade Republike Hrvatske koje idu u prilog tome
da olakšamo svim gradovima, općinama, ljudima koji žive od turizma, a to smo svi mi, da privučemo što veći broj turista, ne samo stranih, nego i domaćih, jer nam je interes da i naši ljudi s kontinenta dolaze ove godine na odmor i naravno u naš kraj. I završno, nakon što sam održao sastanak prije 1,5 dana ovdje na otoku Krku sa svim gradonačelnicima i načelnicima, zaključak tog sastanka je bio prvo da ćemo iznaći načine da dođemo do ukidanja mostarina, to smo učinili, i drugo, da se ide u projekt izgradnje plave magistrale na otoku Krku. Da ide do rasterećenja državne ceste D102 i Hrvatske ceste su sukladno zaključku s tog sastanka izradile prostorno-plansku, odnosno prostorno-prometnu građevinsku studiju koja je dala varijante te nove ceste za kojom otok Krk vapi. Postoje 3 varijante i sada čekamo Primorsko-goransku županiju da kroz svoj prostorni plan, a nakon toga gradovi i općine da se odluče koja je to varijanta i tih 500 milijuna kuna koliko će koštati ovaj prvi dio izgradnje te ceste osigurat ćemo kroz operativni program 2021-2027. Nakon što smo raspisali natječaj za obilaznicu Novog Vinodolskog, sada je red da krenemo i sa plavom magistralom, cestom koja je ukupne duljine 23 km i to je moja poruka svim građankama i građanima otoka Krka da idemo s tim velikim infrastrukturnim projektom koji je nužan dalje u rasterećenju prometa, poglavito u turističkoj sezoni. I zadnje, novi most. U prometnoj strategiji Republike Hrvatske do 2030. godine mi smo stavili varijantu izgradnje novoga mosta. Ja ga danas ovdje ne mogu obećati, jer će svi reći on je u predizborima pa govori o mostu. Međutim, Hrvatska treba razmišljati o gradnji novoga mosta i dolasku željeznice i zbog LNG-a i zbog razvoja otoka Krka, tako da vjerujem da će buduća vlada i ljudi koji budu obnašali najviše funkcije voditi računa o tome da kroz 10-15 godina taj infrastrukturni projekt je nešto što je Hrvatskoj potrebno. U tom smislu zahvaljujem svima što ste došli danas ovdje, drugo što ste nam dali podršku, što ste imali strpljenja, jer nismo, ponavljam, mogli donijeti odluku kroz 10, 15 ili 20 dana, donijeli smo i onda kada su se stekli uvjeti za to. Hvala vam još jednom svima i živjeti.